stiglo učiniti zbog ogromnih količina oborina kao i kiše sve od 9. mjeseca. Tako da evo, upućene su snage na teren, šteta je moguće, radi se o konjičkom klubu i njihovim svlačionicama. Upravo iz razloga ove koordinacije u pričuvi se drže pripadnici hrvatskih vojske. 100 pripadnika hrvatske vojske je poslano na lokaciju zajedno sa snagama hrvatskih voda. Ja vjerujem da će u relativno kratkom roku sanirati i to oštećenje na tom dijelu nasipa. To je samo dokaz ono što govorimo, da se na ovako ekstremno visokim vodostajima incident može dogoditi u bilo kojem trenutku. To nije privremeni nasip iza kojeg su kuće, nego je bio konjički klub i to će se sanirati, a mi se moramo fokusirati na petrinjske nasipe gdje su također bile rasjedne pukotine i gdje smo zapravo utrošili najviše vremena na njihovoj stabilizaciji kako bismo idućih dan, dva tamo spremno dočekali veliki vodni val rijeke Kupe sa incidenta. Ujedno ću vam odgovoriti i za Hrvatsku Kostajnicu. Do 2017. godine praktično taj projekt nije postojao, on je bio blokiran. Konzervatorski uvjeti su tadašnji bili da nije moguće vizuru prema Uni devastirati i nije bila dopuštena gradnja pune visine nasipa. Upravo 2017. godine postigli smo dogovore sa konzervatorskim uredom u Sisku, uspjeli dovršiti nakon toga idejni glavni projekt, ishoditi građevinsku dozvolu, provesti natječaj i evo gradi se taj nasip, odnosno montažno-demontažni zid koji će ujedno omogućiti i 500 metara šetnice u Hrvatskoj Kostajnici. Znači, do 2017. godine nije bilo apsolutno nikakvog pomaka, a evo ovih 5-6 godina ćemo to uspješno završiti do kraja ove godine. Hoćete otvoriti šampanjac u Hrvatskoj Kostajnici? Pa otvorit će ga sigurno sami građani, bit ćemo sretni da oni se osjećaju sigurnim i da dobiju jednu lijepu šetnicu i da ostane pogled i nadalje tako lijep prema Uniji. Do kraja godine. Samo neka se smire ove kiše, vidite i sami da pri ovim vodostajima se ne može raditi, ekstremno i vlažno tlo ne možete raditi u zemlji, izvoditi radove, tako da su radovi dijelom kasnili, ali trebali bi dovršiti do kraja godine. Moje zadnje pitanje je, stanovnici kažu nećete se korita rijeka i kanala, da ste vi odgovorni, oni vama plaćaju. Pa mi smo odgovorni zato što rijeke prirodno nose određene količine nanosa, tek mjestimica je moguće zapravo i potrebno izvaditi nanosne neke naplavine koje se formiraju, koje mogu ometati protoku i proticajnom profilu. To se na neki način na takvim mjestima i odradi, ali suštinski da se vadi jedan metar, ne znam, po cijeloj dužini rijeke, to se nije radilo nikad i od toga praktično nema takvog efekta kao što se misli da bi ga bilo. Mjestimice čišćenja da, ali da bi to riješilo problem obrane od poplava ne bi. Naša suština je zapravo ekstremne vrijednosti palih oborina koje zapravo podižu naše rijeke i ruše rokove. A čistite kanale? Pa kanale čistimo, pa pitajte poljoprivrednike. Ja mislim da su poljoprivrednici i svi drugi vrlo malo nezadovoljni jer smo uspjeli po prilici urediti, znači, sustav melioracijske odvodnje, 60 crpnih stanica koje reguliraju vodostaj u kanalima i na taj način omogućavamo poljoprivrednu proizvodnju i egzistenciju tih ljudi.